Nastao ćemo odigrati jednu dobru utakmicu protiv uvijek neugodnog suparnika da na pravi način završimo ovu polusezonu. Dojma da ne dolazi baš u nekom. Dolazili su puno bolji. Pa dobro. Situacijama su uvijek nezgodni. Uvijek tradicionalno nezgodni sa svojim poznatim bunkerom, njihovim stilom igre koji njihov trener njeguje. Na nama je da budemo strpljivi, ali isto tako konkretni, okomiti, agresivni i da šta prije dovedemo utakmicu na svoj mlin sa nekakvim zgoditkom gdje bi onda to sve bilo puno lakše u nastavku. Pa ima dosta ozlijeđenih, stvarno ih ima dosta. Većina onih koji su bili za zadnju nisu se oporavili. Ne znam, Kovasi o nekim problemima sa zglobom, dobio nekakav nezgodan udarac. I on je vrlo upitan, međutim, eto, ko je tu je. Biće 11 sigurno dobrih. Tako da, navikli smo. Znamo kako Panić igra svaki put isto na pojedu, povuče se na svom. Pa je. Tako je, dobar Radonjić. I uvijek nezgodnih pojedinaca koji mogu istrčati dobru kontru. Normalno smo se pripremili, igramo kod kuće, jeli? Za očekivati da ćemo imati nekakvu dominaciju. Kažem, dosta često nije ni lako probiti na malom prostoru, napraviti višak u toj gužvi. Međutim, kažem, moramo biti strpljivi, a isto tako dovoljno žestoki da ta strpljivost ne bude bez šansi. Nekako si pomirljiv, očekuje se tri boda, mislim nekakav imperativ da se uzmu tri boda favorite kad idu na polju, pogotovo s publikom, sa svim što treba bez uđena na zostanke. Pa je normalno da hajdu po favoriti i da kažem, se očekuje naša pobjeda. Na nama je da budemo usredotočeni prvenstveno na dobru igru, na one stvari koje radimo na treningu, a onda sam uvjeren da će s tim doći i rezultat. Pa, znate šta, imam svoj stav i reću ga, ali ne sada, prije ove utakmice. Nijedan pojedinac ne zaslužuje pažnju veću nego što imaju ostali. Mogu reći da je ekipa iznad svega, tim je iznad svega. Tako da Emir Maloku ima jednaku pažnju, jednaki tretman kao što ga ima Goran Milović, Tino Sušić ili Tima Abdukolihov koji nije igrao 6 mjeseci. Kad kažem pažnju, onda to znači 6 očiju. Mene, mojih pomoćnika, Jurice i Harija, koji imaju taj težak zadatak da od 22-3 ponekad igrača koji igraju na treningu odrede tih 10 koji će biti zadovoljni, sretni i veseli. A da rastuže oni drugi 13 pod navodne znakove, odnosno daju im motivaciju, šta je govorio veliki Ivo Šušak, da potraže svoju sreću idući tjedan na treninzima, izbore se za tih početnih 11. To je tako, u nogometu uvijek bilo i bit će, kao što uvijek u nogometu bilo i bit će da se nijedan pojedinac ne smije izdizat iznad momčad, iznad kluba. Jesu. Pa vidi ni dobro, danas ćemo imati još završni trening. Svjesni su, malo veći iskusniji, da je svaka nedjelja stvarno novo dokazivanje i da nikoga ne zanima apsolutno ništa šta si odigra u prošlosti, šta si odigra jučer na treningu, šta si odigra pretprošlo kolo, to nikoga ne zanima.
kad počne nova utakmica, ili jesi ili nisi, ko da nikad ništa nisi napravio prije. I to je u biti ta draž i ta zamka sporta. Ja? Ti možeš biti 2-3 utakmice najbolje, odigraš četvrtu, nakon 15-20 minuta fališ 4-5 baluna, kreću zvižduci, nezadovoljstvo, negodovanje. To je sport, to je nogomet. Na individualnom, a tako i ukupno i na timskom planu, ja? Ekipno. Jesu li na prošloj utakmici neki igrači koji su manje igrali, odnosno koji su bili manje u kadru, zaslužili tvoje povjerenje igrom u prošloj? Jesu li ti dali optimizam da možeš koristiti sada? Pa jesu, mislim da je bilo u biti ne velik, mali broj igrača koji u biti nisu igrali. To su, ja mislim, koji su igrali vrlo malo, ja mislim da su to Mikanović i Vuković, da su ostali svi igrači bili itekako korišteni ove sezone. Pa da, mislim da Josip Vuković neće počet, ali Mikanović hoće. Igore, zaoprašta je od navijača koji su bilo ovo vrijeme bili u klubu čak i više od kao 12 igrač. Šta ti očekuješ da možeš pozvati tako nešto? Da dođeš tu kao najvećim broju? Pa to je uvijek to se i pokazalo i ovi protekla 3 mjeseca. Svi znamo kolika je njihova važnost, koliko ljudi ovdje vole nogomet, ali prije svega vole Hajduk. Tako da same ove brojke, količine ljudi u odnosu na cijelu državu puno govore i igrači to znaju cijeniti. I vjerujte mi, 99% utakmica su oni stvarno dali ono što mogu.